Svaka nasilna reakcija je rezultat toga da si ti jadan, bijedan, nemoćan. Tako. Kad si ljut, šta je to? Ti si ljut. I onda te boli želudac. Tako. Onda ne možeš jest ili pojedeš 10 čokolada. Kužiš. To je čisti otrov. Ti si ljut, to je otrov za samoga sebe. Tako. I odande kreće nasilje. Kreće od otrova kojeg prvo sam sebi popiješ sam, e onda razvališ po svima drugima. Tako da to je ono što je strašno važno. Dakle, mnogi misle da kad ja spomenem ili općenito kad netko spomene koncept nenasilja prema drugima, da činiš uslugu drugim ljudima s time što si ti prema njima nenasilan. Međutim, ne. Upravo je suprotno, ti činiš uslugu samome sebi. I posljedično i svima ostalima, ali ako idemo gledati iz ove perspektive, ajde da ja budem sretan, što je tema naših predavanja, onda ajmo probati odavde. Znači, svaka agresija koju napraviš je otrov za tebe. I sad možete za svoju mentalnu zadaću vidjeti gdje ste vi u tome. I to od ovih banalnih stvari. Naljutite, kako te naljuti najviše, ovi tvoji najbliži, naravno. Te naljutite momentalno, no. Osjeti kako krene ta erupcija unutra tog vulkana i mislim šta, ti si loše i živčan si cijeli dan zato što te netko iznervirao. Ne, nego si ti dozvolio da te nešto iznervira i onda si sam sa sobom popio otrov i onda sad čiziš na sve strane. To je nasilje. Ne? Tako da, nasilje vas također uvijek vodi u osjećaj odvojenosti od drugih. Jel tako? Znači, čak i kad vidiš neko nasilje vani na cesti, imaš taj osjećaj odvojenosti. To je osjećaj koji te čini nesretnim. I zato joga kao takva, znači joga kao riječ, znači ujarmiti, napraviti nešto cjelovitim. Ne? Ona te želi napraviti dijelom cjeline. Znači, ona želi da ti shvatiš da si ti dio cjeline. Jer svaki put kad si ti odvojen, kad imaš osjećaj tog odvajanja, je to, kad se naljutiš, ti si odvojen od cjeline, jel' tako? I samim time si nesretan. Ne? Tako da to te vodi baš do tamo. I da se razumijemo, mislim, naše društvo danas stvarno živi u nasilju. U krajnjoj liniji ovaj zahtjev da ti radiš 24 sata dnevno, 7 dana tjedno, jel te, to je kao neki vrsta uvjeta društva da bi ti funkcionirao unutar društva. To je strahovito nasilje koje se očekuje od tebe, tako da budeš nasilan prema sebi na taj način. To, odi, molim te na rotor. Evo, ja svaki put kad idem u studiju, onda prođem preko rotora. Majko moja. Ja svaki put strašno se trudim da ne poludim od agresije koja se događa oko mene. Ne. Naravno da to djeluje na nas, ali apsolutno je naša odgovornost da mi to u sebi zatremo, tu klicu koja se desi taj čas, i da se ponašamo onako kako bi se željeli ponašati, a ne onako kako nas nešto odvuče i onda se mi ponašamo, uopće ne razmišljamo o tome što radimo. Dakle, cijelo to društvo u smislu hijerarhije, u smislu birokracije, u smislu administracije je nasilno. To je činjenica. Ne? Mislim, administracija te konstantno zaustavlja u tvojoj produktivnosti. I naravno te to čini ljutim i bijesnim. I onda šta? Piješ otrov, jel te? Pas mater, a nemoćan si. Jel tako? Nemoćan si. I uvijek kad si nemoćan, desi se taj otrov. To je zanimljivo. To je zanimljivo. Možeš prepoznati taj trenutak kad ćeš ti biti agresivan je trenutak kad si nemoćan. Jer onda pokušavaš posegnuti za nekim alatom koji će ti pomoći i čini ti se taj čas da je to neka vrsta nasilja. Zašto? Zato što nisi razmislio, nego si samo odreagirao. Samo zato.